Na istom mjestu na kojem je i osnovana općina Viškovo obilježila je 25 godina svog postojanja u administrativnom smislu. 15. travnja 1993. po prvi se put sastalo općinsko vijeće u Domu kulture, danas Domu hrvatskih branitelja. Od nekadašnjih 7000, Viškovo je naraslo na 16000 stanovnika, po čemu je najveća općina po broju stanovnika u Hrvatskoj. S rastom broja stanovnika rasle su i potrebe. Mijenjala se, urbanizirala i razvijala slika općine, pa se kroz Viškovo danas vozimo mrežom od 90 km nerazvrstanih cesta. Duljina vodoopskrbne mreže dosegla je 60 km, a rasjedna tijela javne rasvjete premašila su brojku od 2000. Mrežu javnog prijevoza čini 8 autobusnih linija. Uređena su parkirališta, javne površine, mnogobrojna dječja i sportska igrališta. Od bitnih kapitalnih projekata na Viškovo je izgrađeno gotovo sve. Viškovo ima, među ostalim, školu, dječji vrtić, školsku sportsku dvoranu, parkirališta, knjižnicu i čitaonicu Halubajska zora, igrališta, boćališta. Izgrađeno je pomoćno nogometno igralište Halubjan s rasvjetom i prekrivkom od 7400 četvornih metara umjetne trave, ali i tereni boćarskih klubova Marinići, Halubjan i Marčelji. Uređen je i trg na Brege. Završena je sanacija odlagališta komunalnog otpada Viševac. U pripremi je projekt sanacije Crne jame Sovja, a počela je sa radom centralna zona za gospodarenje otpadom Marišćina. Riješen je i dugogodišnji prometni problem, jer su uređena dva raskrižja u kružne tokove, oba na prilazima Viškovu. Postizanju sporazuma oko nastavka izgradnje ceste D427, a veliki preduvjet za završetak radova je završeno izmještanje dalekovoda na trasi buduće ceste. Općina Viškovo je ovo vrijeme iskoristila i aktivno se uključila kako bi izmijenila projektnu dokumentaciju klasičnu u kružno raskrižje na izlasku sa buduće D427 kod nogometnog igrališta Halubja. U tijeku je i provođenje katastarske izmjere u Marinićima, kojim će se uskladiti katastarsko i gruntovno stanje u najvećem naselju u općini. 2018. i 2019. godine su velikih infrastrukturnih projekata. Treba svakako spomenuti projekt izgradnje kanalizacije kao jedan od najznačajnijih projekata u povijesti Viškova, s obzirom na vremenski tijek koji će biti potreban za realizaciju, ali i vrijednost samog projekta. Tako će se na području općine Viškovo izgraditi sustav kanalizacije dug 40 km. Ove godine počet će i prva faza rekonstrukcije županijske ceste Mladenići-Ronjgi, izgradnja obostranih nogostupa, javne rasvjete te oborinske i sanitarne kanalizacije. Najavljamo uskoro otvorenje prve bike sharing stanice u Riječkom prstenu i puštanje u rad punionice za električna vozila. Do kraja godine ishoditi ćemo građevinsku dozvolu za izgradnju jaslica i vrtića, te dovršiti projektiranje izgradnje nove osnovne škole u Marinićima. Aktivno se radi i na prijavljivanju projekata, pa se ove godine očekuje ugovaranje više od 3 milijuna kuna sufinanciranja iz europskih fondova. 2019. se otvara i mogućnost apliciranja projekata u okviru Riječke aglomeracije. Tu smo da izlazimo u susret potrebama mještana Viškova, da rješavamo probleme, brinemo o razvoju i stanju naše općine, a iza nas je ogroman broj radnih sati, sjednica, sastanaka, dogovora, dopisa, mailova, prepreka, uspjeha, kritika i pohvala. Ali iza svega toga stoji upornost i strast u nastojanju da se naše Viškovo razvija i mijenja nabolje. Predsjednica općinskog vijeća Ksenija Žauhar poručila je kako je Viškovo u prvih 25 godina napredovalo na svim poljima. Ponosni smo na 2,5 desetljeća postojanja naše lokalne samouprave, zahvalni generacijama naših sumještana koji su kroz povijest stvarali ovo mjesto po mjeri čovjeka, u kojem je i danas, unatoč svemu što nas brine, ugodno živjeti. Od osnutka pa do danas, općina Viškovo je napredovala brzim tempom na gotovo svim područjima života, te je danas prerasla u urbanu, gospodarski razvijenu sredinu.
Mnogobrojnim načelnicima iz Riječkog prstena na svečanosti u Domu hrvatskih branitelja pridružio se i predsjednik Županijske skupštine. 25 godina u kojima, kad čovjek dolazi često u Viškovo, poput mene, onda vidi promjene koje su dogodile, pa do onih najrecentnijih, podsjetit ću samo kako uređeno prostor ispred crkve, parkiralište, škola i da ne nabrajam jer bi bilja trebalo jako puno. Godišnja nagrada općine Viškovo ove godine pripala Bojani Marčelja. Svojih 20 godina otprilike dio sebe sam dala, volila sam to uvijek pomoć i bila uvijek od pomoći. Iako se nisam nadala nagrade, niti sam je očekivala. Ja sam to radila od ljubavi, ali neko je to prepoznao i sretna sam zbog toga i zahvala. Radila sam udruga umirovljenika u antifašistima, to sam i danas. Iz udruge sam izašla, ali još uvijek sam njim pri ruci kad god treba. Inače volim starije osobe, volim s njima razgovarat, pričat. U Crvenom križu, darivateljima krvi, bila sam i darivatelj. Dok sam mogla, dok su godine dozvoljavale, radim sve sa velim ljubavlju jer volim pomoć. I uvijek gledam da nekome što više mogu da dam sebe. Kroz općinu Viškovo drugu godinu u nizu prošla je etapa biciklističke utrke Tour of Croatia. Definitivno najzahtjevnija dionica krenula je iz Rapca da bi poslije podne nakon uspona na Učku malo prije 16 sati prošla kroz središte Viškova. Mi smo iznimno ponosni i na organizatora ove utrke koji je naš mještanin i na čitavu ovu utrku koja je savršena promocija kako za Viškovo ali i za Hrvatsku u cjelini. Mislimo da ovakav broj ljudi može okupiti vrlo malo manifestacija, a Tour of Croatia koji ove godine drugi put prolazi kroz Viškovo je ponovio taj uspjeh u okupljanju ljudi i ovom zajedništvu i u ovom jednom pozitivnom ozračju koje danas možemo vidjeti ovdje. Pa jako smo ponosni da je upravo danas također kroz Viškovo prošla spektakularna utrka Tour of Croatia, što nama daje dodatni poticaj da i na našem prostoru i nadalje uređujemo biciklističke staze, imat ćemo i bike sharing sustav i da na taj način upotpunjujemo našu turističku ponudu na Viškovu. Priključilo su nam se djeca osnovne škole, djeca dječjih vrtića koji su izradili posebno za ovu prigodu i zastavice udruga Halubajski zvončari, tako da evo ponosni smo da možemo evo i mi na ovom prolaznom cilju bodriti sve te bicikliste. Ni ovo događanje nije moglo proći bez zaštitnog znaka Viškova, Halubajskih zvončara. To je jedna promocija svih nas skupa i baš smo ponosni, evo i drago nam je da moramo pomoći na bilo koji način. I mlado i staro je ovdje od zvončara. I staro, i mlado i staro, svi trebaju biti, neka se zna od kuda smo i čas smo. Nakon što su ispratila bicikliste, djeca su nastavila svoj sportski dan. Ona iz dječjeg vrtića Viškovo spustila su se na parkiralište Milihovo na događanje pod nazivom Dan na kotačima. Jedna od temeljnih ideja je to da mi u našem vrtiću potičemo boravak na svježem zraku i svakodnevno kretanje i tako u sklopu tog je jednostavno i nastala ideja da mi dan našeg vrtića i dane općine obilježimo na ovaj način, dakle da potaknemo ljude na izlazak. Danas su nam se natjecala djeca i roditelji, znači u disciplinama poput rola, bicikla, romobila, a ono što je zanimljivo i što nam se prošli put pokazalo kao jedna novost, da su se čak su bili zainteresirani mame i bebe i tate i bebe za natjecanje s kolicima. Tako da, evo, to nam se pokazalo na kraju kao jedna jako zanimljiva manifestacija. Drugi su bili u sportskoj dvorani osnovne škole Sveti Matej na 12. sportskim igrama dječjeg vrtića Zvončica iz Marinića. Sva djeca mogu se sudjelovati ovim sportskim igrama jer smo evo prilagodili njihovoj dobi, pa želja nam je evo da pokažemo da djeca kroz sport, kroz razgibavanje, zdrav život,
da i oni pokažu svoje mogućnosti, što mogu, a pošto slavimo ovih dana, obilježavamo dane općine Viškova, onda smo uvijek u sklopu tog programa. A jako je lijepo, evo dječji vrtić Viškovo u suradnji sa svojim tetama lijepo je organizirao utrku za dječicu, tako da smo se i roditelji i djeca lijepo zabavili. Sportski dan, održan kao dio bogatog programa obilježavanja 25 godina općine Viškovo i Dana općine, sažao nam je Rafael Modrić Tomajić, koji je ovih dana proslavio 4. rođendan. Kako je tebi danas bilo ovdje, na sportskom danu? Lijepo. Šta si sve radio s tatom? Baš nisam tako vježba, ali sam gledao. I šta si vidio danas? Aute i bicikliste i motore. I... Šta još, koliko je bilo biciklista? Puno. I ovih policajci. A u sklopu bogatog programa obilježavanja 25. rođendana općine održala se 6. po redu večer o Dužanci. U punom domu hrvatskih branitelja razgovaralo se o jednom starom običaju, proizvodnji ugljena, odnosno karbuna. Vesela sam da možemo malo ljudima pokazati kako se nekad radio ugljen u šumi, kako se ugljen poslije u rijeci prodavao i imao jako veliku primjenu. Ljudi koji su palili drvo za dobiti ugljen zvali su se paleri, a cijeli proces proizvodnje tako je dobio naziv palerija. Ja sam uspjela doći do dva palera koji su to zaista i radili, iako je to jedan zanat već zaboravljen, jer danas ljudi o tome ne ovise, a nekad su od toga živjeli. Sve o ovom tradicionalnom zanatu u ispunjenom domu hrvatskih branitelja pričali su Vilim Božić i Milovan Stipanić, polovica od četverca koji je 2008. godine oživio ovaj zaboravljeni zanat. Zavisi od... Ja, sve zavisi koliko metar je. Naša je bila pravo 15, a u gore u Vivači, jer je sada delaju od 50 metara delaju. 100 metara. Tima Vajelovica. 50-100 metara, no isto re. I čaj više metar, to više dan treba da gori. Koliko je naša gorela da imamo neku? 8 dana. Nine, 7 dan. Ja sam preko Učke sitjerije, naši pokojni roditelji su to delali, ja sam se naučil, koliko sam se naučil, no 80%. Ovaj naš kolega koji nije moga doći, on je s osmom to više delal, on se navadi 100%. Vakut je bilo puno, mislim, familija je bila velika, 80 ljudi, braće i to. I onda se šlo, recimo, u cirka, baš u ovo vreme, kad se kompir posadilo i to stavilo, onda dan je bio velik i onda se još u karbonicu delat dok se niko silo. Nakon što je ovaj dvojac približio život palera, proslavu Dana općine Viškovo uljepšala su svojim recitacijama djeca iz likovno-literarne radionice Udruge likovnih umjetnika amatera Braće Baštijan. Nono Danilo Hrvatin i unuk Dorijan Rubeša pokazali su svoje vještine u sviranju harmonike, nakon čega je svim okupljenima podijeljena torta u obliku karbunice.